dolazimo na Ferrari. Što nam je Ferrari pokazao u prvoj toj sesiji, prva 3 dana u Bahreinu? Naravno, novo prednje krilo, novi izgled prednjeg krila, dosta ravniji, donji dio, dosta oštriji kutevi u gornjem dijelu, što smo znali, jer kada smo radili video o tehničkim pravilima za ovu godinu rekli smo da će svaka staza biti dosta drugačija krila. I ovo nema veze sa, možda ima sa njihovim nekim testiranjima, ali većinom se ovo odnosi na Bahrein, na stazu. Da, tako, pogledajte donju plohu krila, tu označenu žutom bojom, na tom novom dizajnu vidimo da je taj profil nešto ravniji i agresivnije postavljen prema tlu u središnjem dijelu, a Ferrari time pokušava dobiti stabilniji front end i odnosno precizniji ulazak u zavoj bez da gube previše brzine na ravnicama. A što se tiče gornjeg zakrilca, to je ovo što je obojano zelenom bojom, tu su zapravo i napravili najveću promjenu. Ta zelena zona pokazuje ta gornja zakrilca koje vozači koriste za fino podešavanje. Primijete kako su na novom krilu ta zakrilca nešto uža, ali zakrivljenija prema van. To je kao taj outwash efekt. Ferrari želi što više zraka baciti oko prednjih guma, a ne preko njih kako bi smanjili otpor i turbulencije koje gume stvaraju. Tako je, još bi samo rekao jednu zanimljivost, nisam siguran da li će to stvarno tako biti, ali ovdje vidimo taj senzor za gume gdje Ferrari razvija, zapravo smješta senzor tu. Da li je moguće da Ferrari uopće neće ići sa ovom platom ovdje? Jer oni još nisu pokušali to. Ako su smjestili senzor ovdje, mislim da su oni sigurni da im ovo ovdje ne treba. Čudno, jer dozvoljeno im je ovdje raditi platu. Ne znam. Biće zanimljivo vidjeti. Nemojte se čuditi ako u Australiji samo odjednom vidite ovdje jednu platu ispred. Po ovome svemu, ako su senzor smjestili tu, možda ipak ne razmišljaju o ovom dijelu. Sada dolazimo, dakle, usporedbu Ferrarija 2025. i 2026. Vidimo taj prednji ovjes Ferrari je mijenjao, dakle pogledajte ovo označeno ljubičastom bojom, sada je tu u visini gore. Rekli smo, kopirali su jako puno McLaren od prošle sezone, pomakli su ovo zadnje rame tu dosta agresivno natrag, no kako su neke momčadi pomakli vidjet ćemo kasnije, ovo i nije baš toliko agresivno. Usporedba poda, ono što smo bili govorili u tehničkim pravilima, pogledajte još jednom video ako niste ili ako jeste još jednom. Pod je ravan, pod mora biti ravna ploha, vidimo kako je to izgledalo 2025. Vidimo kako izgleda 2026. kao jedna ravna ploča. Ovdje ovu sliku smo stavili jer fokusirali bi se malo na ovaj usis zraka u side pod koji Ferrari ovdje radi. Ferrari ide jako nisko sa početkom tog usisa zraka i jako je visok ta krajnja točka usisa zraka i jako velik, jako dubok taj usis zraka. Ferrari pokušava što više ovdje uvući zraka zbog toga jer naravno tu su i smješteni hladnjaci, vode, ulja, skoro sam rekao antifriza umjesto vode. Uglavnom, jako široko, jako duboko i motor im je sam po sebi dosta raširen, to ćemo vidjeti još kasnije. Dakle, ovo je taj njihov gornji dio usis zraka gdje su oni stavili to jedan intercooler koji smo govorili još prije u prijašnjim videima. Usis zraka kako ide put nazad i tu stavili još jedan hladnjak ulja. Ovo je njihova suspenzija kako radi, dakle, eto, pronašli smo sliku pa koga zanima. Mislim da su ovo ovdje čak podešavanja te suspenzije, koliko će biti tvrdo, koliko visoko, nisko. Ferrari je proizveo i novi monokok. Ovo je izgled to novog monokoka sa tim još dodatnim ojačanjima sa strane, malo pozicioniranim drugačije. To je jedna novost u odnosu na prije, što je Ferrari monokok i izgleda malo drugačije. I došli su do jednog novog dizajna motora. Vidimo kako je prije njihov dizajn motora izgledao, dakle sa ovim ispušnim granama, dosta duga je bila ta grana, jer kada vidimo ovdje na primjer početak te jedne grane pa ulazi tu u cilindar, a vidimo ovu novu granu koja je po tome trebala biti kraća. Ova nova grana će se dodatno zagrijavati više nego prijašnja i mislim da je to razlog zbog kojega Ferrari na side podu pokušava usisati što više tog rashladnog zraka. Ovo je jedan od razloga
Zbog čega? Da taj zrak koji prolazi, pardon, ovo je prednja strana ovdje, taj zrak koji prolazi ovdje, da prolazi pokraj ovih ispušnih grana, da ga što više hladi. To je onako nekako moje razmišljanje. Donijeli su nam i hlađenje kočnica. Vidimo kako su izgledali u Barceloni, to je ono što smo rekli, Ferrari u Barcelonu nije donio ništa. Ferrari će još donositi upgrade-ove i to će se vrlo lako vidjeti. Jako puno ovih krilaca, zakrilaca su sada nadodali, ne mislim da će oni svi ostati ovdje, ali sigurno žele vidjeti koliko zraka mogu poslati u hlađenje kočnica. Zadnji difuzor Ferrari je već ovdje u prvom testu donio jednu stvar. Ove ovdje, dakle, mogu biti leptiri, zakrilca, maksimalno mogu biti 60 mm visoki i to je Ferrari ovdje iskoristio. Ovdje vidimo ta zakrilca još koja su za kočnice i Ferrari je pun ti nekih malih krilaca, zakrilaca, ti nekih platica. Vidimo i ovdje u zadnjem difuzoru kako pokušavaju zrak koji dolazi tu, ne puštaju zrak da ode dosta ravno, nego će pokušati dignuti taj zrak gore i samim time će dobiti dosta downforce na tom zadnjem dijelu. Ferrari pogledaj kako... Reci. Kako oko ispuha nema ništa, kao da je tu fokus na čistom protoku zraka oko ispuha. Da, dok nisu došli sada druga testiranja, pa su nadodali ovdje još jednu platu. Ali to ćemo obrađivati, fokusiramo se sada ovdje. Ja bih samo rekao da Ferrari pokušava umiriti što više stražnji kraj. Da, tako je. Nekako sva ova zakrilca, pogotovo koja su podignuta put gori, ovo tu što vidimo, ove plate, ovo automatski hlađenje kočnica, to sve pritišće, proizvodi taj downforce i pritišće zadnji kraj put dole. Ovdje još samo smo stavili zoomirano, dakle vidite sada o čemu smo vam govorili, zrak koji dođe tu ide put gore, zrak tu put gore, zrak tu put gore i sve to radi silu na tom zadnjem dijelu dole. Znači, kao što sam rekao, ta krilca pomaže da taj zrak ne završi u difuzoru i ne pokvari vakuum. I automatski rade turbulencije za bolid koji bude iza. Ne dozvoljavaju da čisti zrak dolazi ravno do njih. Ovdje je usporedba, pošto se uspoređuje nekako New Wave design sa svim i svačim. Ovdje je Ferrari čak razvio nešto više. Ferrari je razvio malo bolji ovaj zadnji kraj od Aston Martina, po meni. Vidimo ovaj tu jedan dodatak, Aston Martin ih za sada tu nema, za sada Aston Martin ovdje nema ništa. Vidjet ćemo da li je to samo onako jedan spin Newey-a ili stvarno Newey nije ovdje, nije posvetio vremena ovom ovdje dijelu. Ne znam. Ovdje smo usporedili, sada ćemo preći lagano prema Red Bullu, iako Red Bullu stvarno nemamo što toliko puno reći. Usporedba Hamilton-Verstappen, koliko tko provodi vremena u kojim brzinama. Ponovno Hamilton 0% prva brzina, Verstappen čak 10%, ono što smo bili govorili. Red Bull dosta brzo prebaciva i u 8. brzinu, dok onako Ferrari dosta vozi u 7. brzini. Da li je to sada prikrivanje one stvarne brzine ili oni su pronašli sistem kako u 7. brzini još efektivnije puniti bateriju nego u 8. Možda čak i jesu. Znaš, ako dosta duže drže, pitanje je koliko se to odnosi na konačnu brzinu. Vidjeli smo da im average speed, dakle prosječna brzina, i nije toliko loša. Možda je čak Ferrari razvio svoju G-tribu, svoj mjenjač, da im bude 8. brzina malo kraća, da bude 7. onako dosta duga.